Igor Bok. Bok. Za ljude koji te ne poznaju i ne prate tvoj rad, jel mi se možeš molim te predstaviti i reći čime se baviš? Igor Taritaš, trenutno predajem likovni u dvije škole. Osnovna škola Popovača i osnovna škola Mate Lovrak iz Velike Grđevca. Slikam, profesionalno se bavim slikarstvom, izlažem. Kako je počela tvoja karijera? Kako si se odlučio za slikarstvo? Prije nekoliko godina sam završio sam u školi primijenjene umjetnosti dizajna grafički smjer. I nismo puno slikali, više smo radili grafičke tehnike, crteže. I išao sam na prijemni na likovnoj akademiji za grafiku, ali nisam upisao i danas sam zahvalan što nisam upisao jer sam u tom periodu bio sam doma i onda sam počeo slikat i nakon toga sam se odlučio za nastavnički smjer i nakon toga se je sve znači odbilo, tako da sam ja tu danas. Znači zahvalan sam tome što nisam upisao grafiku. Znači ti paralelno zapravo imaš dvije ne karijere, ali dva radna mjesta. Znači jedno je nastavničko, a jedno je tvoj umjetnički rad. Tako. Koliko ti je teško ostvariti balans između te dvije stvari? Teško je i treba jako puno vremena jer posao u školi zahtjeva isto dosta edukacije, čitanja, rad s djecom iscrpi. Nekad dođem doma nakon škole, kad idem s posla, i radio ugasim, ne želim ni muziku čuti ni ništa, nego treba mi 45 minuta s autom do doma i jednostavno ta tišina. Galama je u školi, zna biti dosta naporno, likovni djeluje ko radionice, djeca su u pokretu, stalno puno pitanja postavljaju. Zna biti dosta iscrpljujuće. Slikam više preko vikenda, preko praznika i... Ali nekada kad su izložbe vani, kad je pritisak, onda s posla dođem, radim do 9, idem spavat, opet škola radi, da nekad biti naporno, ali kad nešto voliš, moraš. Jel bi rekao da je slikanje tvoja strast? Da, zato jer kad ne slikam duži period, kao da me nekako ludilo počne hvatati, jednostavno moram to nešto izbaciti iz sebe. Koliko sam ja uspjela pratiti tvoju karijeru, krenuo si iz nekih zatvorenih hermetičnih prostora, a zadnji rad koji si napravio u Martićevoj je opet nekakav interijer, ali opet koji te poziva da uđeš. Jel mi možeš reći kako je taj proces tekao? Da, prva serija radova, uglavnom su bili zatvoreni prostori, bila su u tim prostorima vrata koja su uglavnom vodila u nekakvu tamu ili nešto. To je bilo povezano sa tim trenutnim mojim stanjima poslije akademije, ta izgubljenost možda, što ću raditi, od čega ću zarađivati, da li taj prostor naš gdje živimo, da li to ima smisla, da li imamo izlaze. Jednostavno sam radio onda te zatvorene interijere. Da, u zadnjim radovima sam te prostore počeo otvarati, ubacivati pejsaže, nekakve imaginarne otvorenosti. A to je možda i razlog jer se bolje osjećam u zadnje vrijeme. Super. Jel bi se onda mogla na neki način reći da je za tebe taj prostor, taj prostor slikarstva terapijski na neki način? Autoterapijski? Pa mislim da je čak prvu fazu slika što sam radio. To je bila baš mračna faza sa crnim mačkama. Čak mi je nekad bilo i strah svojih slika, jer se nekad nekakve stvari počele i dešavati. To što sam ja razmišljao kad sam radio i onda te mračne simbolike i htio sam se odmaknuti od toga. Koliko slikaš za sebe, a koliko za publiku? Koliko ti je bitna reakcija publike na tvoj rad? Pa, trudim se slikati više i za sebe, ali u zadnje vrijeme se ne opterećujem toliko na publiku jer surađujem dosta sa galerijama i više su to možda nekakvi rokovi i gdje galerije zahtijevaju da
možda napraviš nekakve radove što se njim, što se njima sviđalo ili što je bilo iz, iz te starije serije. I onda opet iz tog straha, da, što će biti sutra, pa pristaješ na te svakakve suradnje, onda se nekad i ponavljaš u radovima. Ali nakon svake pauze, na primjer preko ljeta ne slikam baš, to je vrijeme za odmor, i onda u jesen i zimu uvijek se dešavaju nekakvi pomaci. Znači, nakon pauze se uvijek desi nekakav pomak, jer ja mislim da stvaram i kad ne slikam. U glavi je stalno taj kreativni proces, stalno je razmišljanje i onda samo to ispliva na površinu nakon pauze. Sad kad pričamo o pauzama, nedavno smo imali svi zajedno jednu veliku pauzu. Šta se dogodilo nakon te pauze u tvom radu? Kako si je proveo zapravo i nakon toga se evo pojavio ovaj mural u Martićevoj ulici? Je li to rezultat tvojeg promišljanja tijekom pauze? Da, kad je bila ta pauza, mi smo imali sreće jer moji roditelji su na selu kod Hercegovac, općina kod Garešnice. Imamo tamo voćnjak, životinje, praktički malu farmu, konje. Ja i cura smo bili tamo. Za to vrijeme vama je u Zagrebu bilo puno teže, ne znam, mi smo u to vrijeme sadili vrt, puštali konje. Tako da ja tamo nisam ni osjetio baš tu zatvorenost. I čak mi je i odgovaralo to. Jer sam više razmišljao o toj nekakvoj zajednici sa životinjama, čak na vraćanje na život prije 100 godina, na takav život. Razmišljao sam da li možda ima i to smisla, ko ljudi nekad kad me puna kapa svega pa odu u šumu. Mislim da sam se odmorio i razmišljali smo o bitnim stvarima, nisam žurio, nisam... Stao sam sa slikanjem, uopće nisam želio razmišljati ni o galeristima, ni o umjetnosti, nego totalno neke druge stvari. I nakon toga je, bili su Nesvrstani u Laubi, morao sam napraviti jednu novu sliku. I u tom periodu sam radio i skice za taj mural što je sada u Martićevoj. Nisam jako puno promijenio, ali nekako... Možda je utjecalo. Nisam evo dugo slikao, ali on opet je drugačije. Kad radite u ateljevu, napravite malu sliku ili kad se radi veliki mural. Pa sam imao dosta energije, skupio sam u prirodi i onda sam samo to izbacio tu na zidu. Mural je opet na neki drugačiji način komunicira s publikom. Zapravo on postaje dio grada, ono i nekog gradskog narativa. Je li te to bio na neki način pritisak? Pa s jedne strane je bio pritisak, ali sam imao predosjećaj da mogu možda napraviti nešto drugačije malo nego što su radili do sada tu street art umjetnici u gradu. Baš zbog te iluzije u prostoru, jer i moje slike su same za sebe iluzija i imao sam osjećaj da će to dobro proći. Šta predstavljate? Pa isto prostor, nekakav dnevni boravak u kojemu su stepenice. Stepenice uvijek simboliziraju nekakvu nadu, uspon prema gore. Ove stepenice što sam ja napravio u muralu ne vode nikuda. U stvari, vi kad dođete na vrh stepenice, vi lupite glavom u strop ili se morate opet provući pa izaći van. Koja je ideja iza toga, baš tih stepenica? Kao kad imate nekakvu perspektivu koja vas gura prema naprijed, tako i stepenice koje vas vode i motiviraju da stalno idete stepenicu po stepenicu prema gore. Makar je to dosadno, ali ja uvijek moram negdje, skoro na pola mojih slika imaju te nekakve stepenice i to je jednostavno taj motiv koji mene gura naprijed. Da, tvoj fokus je prostor. Kako to da si odabrao baš prostor i što taj prostor znači za tebe? Za vrijeme akademije, negdje treća godina, ja sam radio apstrakciju nekakvu.
Ja sam od abstrakcije lagano, nju sam počeo čistit. I jednostavno sam htio dubinu, prikazati tu dubinu. Listajući literaturu koju su nam profesori donosili, jednostavno nekad vidiš neke umjetnike koji su već stariji, afirmirani umjetnici, koji imaju, najmo reći, slično se izražavaju kao ti, i kad vidiš neki njihov rad, kao da ti ono što ti čemu težiš, kako želiš naučiti slikat, kao da ti otvore malo vrata i pomognu ti sa tim njihovim stilom, onda ih malo ideš oponašati, učit od njih, malo, ajmo reći, nešto ukradeš i onda to prilagođavaš svojim stvarima. A zašto prostor? Pa zato jer ja mislim da smo, svaki dan smo u prostoru i da prostori utječu na nas kao bića i mijenjaju nas, i čovjek je gradio prostor, čovjek ga uništava, svjesno, nesvjesno. Za mene je prostor i to što nema zidove. Pročitala sam da su zapravo tvoji prvi radovi vezani s prostor u principu imali neke elemente tvojih nekih interijera. Da. Je li to istina? I da li to znači da se želio sačuvati, da li je to na neki način kao koncept fotografije, ono da uhvatiš nekakav trenutak, nekakav komadić nekog sjećanja zauvijek? Da, što se tiče tih radova, ja bih u dvije kategorije postavio. Fotografije koje sam fotografirao sam i fotografije koje radim nekakvu dekonstrukciju fotografija ili sa interneta, pa ih u Photoshopu preradim, preoblikujem, napravim kolaže. Tu smo krenuli sa napuštenim prostorima, sa platforma P3. Tu je bio Lonac, ja i Iva Ćurić. Bila je ideja da napuštene prostore u gradu, tipa Dione koje više nisu u funkciji, to sve preuredimo na tjedan, dva u galerijski prostor i da interveniramo u tom prostoru. Tako je ta ideja došla da ja sam fotografiram taj prostor i bilo mi je interesantno onda izložiti rad prostora u tom samom prostoru. Znači, u tom prostoru je slika je bila na zidu, a bila je fotografija tog zida, onda je bila neka čudna iluzija. Koliko je ipak to tvoj rad, ima li ikakve autobiografske zapravo momente? Pa ima, jer u nekim radovima, kad prvo radno mjesto mi je bilo u Novoj Kapeli u školi kod Slavonskog Broda. To je bilo zanimljivo iskustvo jer me je život bacio negdje poslije Zagreba, akademije, društva. Život me je bacio, pa ajmo reći, totalno negdje na drugi svijet. Za mene je to bio drugi svijet jer je to bila jedna mala sredina. Tamo sam živio u vikendici, u vinogradu. To je bilo baš ludo iskustvo. Tamo sam 4-5 godina izdržao. Uzeo sam bicikl i vozio sam se, znači, okolo, i bilo mi je interesantna ta stara slavonska arhitektura. Također sam fotografirao, ulazio u kuće, onda su mi stare bake pokazivale kako se ona, kad su u krušnoj peći pekli kruh, pa kako su temperaturu i to sve. Znači, to sam sve fotografirao u toj jednoj ranoj seriji radova. Ima i tih elemenata, tih starih fasada, slavonskih kuća, prozora sa ornamentima. Tako da, ajmo reći, je to utjecalo za neke radove. Ali ja uvijek to iskolažiram, tako da još ubacim možda neku problematiku što se tiče cijelog svijeta. Recimo, sad se vratimo na cijeli svijet. Kako vidiš, što misliš da će se događati s umjetnosti u ovom tranzicijskom periodu? Sad smo prošli ovu fazu lockdowna, ali i dalje imamo neka ograničenja. Vjerojatno će se posljedice osjetiti i na ekonomiji, gotovo sigurno. Što misliš, što će se dogoditi s umjetnošću u tom periodu od iduće, recimo, 2-3 godine? Da, svi smo
Kad je to nastalo, svi smo se malo zapitali. Galerije sa kojima surađujem, galerija iz Dublina je odmah nakon tjedan dana se javila šta da radimo. Isto su bili splašeni, htjeli su napraviti, ne znam, popust lika kao u trgovini, ona akcija prodaj se za 50%, pa su pitali savjete umjetnika, ja sam rekao ne, pričekajte. Neke izložbe su odgođene, neke su, na primjer, izložba u Hamburgu, trebao sam imati isto sad, poslije ljeta je odgođena za na godinu, možda ukinuta. Izložba u Kopenhagenu je odgođena za kraj osmoga, ako se nešto ne promijeni. Ne znam, svi smo malo u strahu, ali i kolekcionari se boje ulagati u umjetnost, ja mislim, dok se sad ne vidi kako će to sve se razvijati. Situacija nije laka, ni za galerije, ni za umjetnike, ni da li će možda nastati neki novi radovi, zanimljivi radovi na tu temu COVID-a i te pandemije, svega, ne znam. Meni ovo sve djeluje kao da je nekakav rat, nešto čudno se dešava, ali poslije svih tih svjetskih stanja uvijek su nastala i neka zanimljiva djela likovna koja su to propitivala. Ostavila su, znači, u nasljeđe da je u tom vremenu se to nešto desilo. Ali kako će biti, ne znam. Šta bi radio da ti neko da ne ograniči budžet? Koje bi umjetničko djelo napravio? Imaš li neku ideju? Da li nešto stoji, neka želja, neka misao na kojom se baviš? Kod mene se to nekako prebrzo mijenja. Ja ni na slici, na primjer, ne mogu sliku slikati duže od tjedan dana, jer mi se sve brzo mijenja. Imao sam jednu ideju, to mi je trebao biti diplomski rad na akademiji, ali baš zbog budžeta nisam napravio. Htio sam napraviti jednu, ajmo reći, izolacijsku sobu bijelu, iz koje bi gore kapala, ajmo reći, svakih, ne znam, par sekundi voda, dolje bi bilo nekakvo ogledalo. Za to sam čak radio i glazbu na nekakvim programima, malo psihodeličnu sa tom kapljicom, pa sam htio nekako to sve spojiti. Muziku, instalaciju, taj pokret, vodu kao nastanak života i tog ogledala dolje u kojem bi bilo malo vode i ta kapljica bi uvijek to nešto. Ali to je totalno drugačije nego sad ovo što radim. Nije, prostor bi bio. Ali to je bila ta nekakva ideja i uvijek mi to stoji negdje u pozadini. Pa i možda bi napravio, da, dosta mi je zanimljivo raditi te prostore sa ogledalima. Radio sam ja i skulpture. Jedna je otkupljena na Erste fragmentima. To je bila jedna zanimljiva instalacija kao tunel. Dva tunela i unutra su bila postavljena ogledala i znači sa te četiri strane su ljudi, posjetitelji gledali unutra, znači i svako je vidio kad je gledao kroz taj tunel odraz ovih troje. To je bilo baš zanimljivo, ljudi kad su pogledali tu kutiju izgledaju kao mrtvački sanduk, ali svi su kad su pogledali ono sa smiješkom su izašli iz te kutije, ajmo reći. I možda bi mi bila ideja napraviti nešto tako veliko u javnom prostoru. S obzirom na specifičan medij kojim se baviš, odnosno medije kojima se baviš, koji zapravo imaju potpuno likovni jezik, da li misliš da je taj jezik univerzalan i da li se može preko njega prenijeti poruka, osjećaj, neovisno o tome odakle osoba dolazi i gdje je gleda? Da, to je istina, slažem se. Evo, na primjer, sjetio sam se, pričao sam nedavno sa kolegom, pa je on rekao, ti si slikar, tebi se je lakše možda probit vani, jer ljudi slike gledaju, dok, na primjer, sa hrvatskim jezikom ne možeš toliko utjecat. Sad, ljudi moraju znati jezik, a ovo je vizualan jezik, jezik koji
moraš gledat, ljudi ga vide iz cijelog svijeta, razumiju ga. To su ti nekakvi likovni, vizualni elementi koje mu dopiru do svih strana svijeta, jer su univerzalni, što se tiče same likovnosti. Tematika može biti drugačija, a može biti ista, jer prostori su, imaju umjetnika koji se bave i u Kini sa prostorima, Japanu, Njemačkoj, bilo gdje. Tako da bi mogao reći da je slikarstvo univerzalno. Jezik. Da li umjetnost mijenja svijet? Pa umjetnost mislim da ne može promijeniti svijet, ali može pokazati da svijet može biti bolji.